došli u ordinaciju Dental Implant Center. Mi smo ordinacija koja je specijalizovana za implantologiju i danas smo ovdje kako bismo prikazali predaju zuba na 6 implanta. U pitanju je rad kompletne gornje vilice, dakle imamo 12 zuba koji se fiksiraju za 6 implanta koji su ugrađeni u prvoj fazi terapije. Tako da danas nakon svih protetskih faza koje su bile potrebne smo došli do definitivne faze i sada ćemo da vidimo kako to izgleda u praksi.